posebno samo zahvalit se svega američkim partnerima na podršci sve ove godine, prije svega koja je započela za vrijeme Domovinskog rata, gdje evo posljednjih 26 godina pretežito kroz nacionalnu gardu Resorta koja je uključena i u projekat Black Hawka, gdje se obučavaju naši piloti, te će biti zajedno suradnji sa njima, a isto tako bit će uključeni ostale projekte kao što je projekat Pred. Uz tako jedno snažem partnerstvu, osim što još dva dodatna Black Hawka koja su u pravilu bila dogovarana još ranije, zato da su prva dva bila isporučena veljače i stavili su se operativnu uporabu još u svibnju ove godine. Mogu se pohvaliti da je ovo Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, osim što je bogatije sada za još dva Black Hawka, značajno će ubrzati rad na njima u svim svojim zadaćama i operacijama. Ovo do sada, u ovom trenutku, možemo reći da svi naši poleti i piloti imaju preko 200 sati na Black Hawku koji su uključeni u let Black Hawka. I naravno da ćemo dalje ići u pravcu zajedničke suradnje sa zamjerom svega onoga što imamo iz sovjetske proizvodnje, gdje se ga govorimo na helikoptere MI-8 i 181 koji se još uporabi u Hrvatskoj vojci. Na ovaj način zajedno sa glavnim stožerom, sa Hrvatskim ratnom zrakoplovstvom, ali isto tako i s ostalim granama koji su uvijek helikopteri podrška svim tim misijama i zadaćama, na taj način da ćemo jednim dugoročnim planom razvoja zamijeniti infrastrukturu koja je dugo godina se vuče, pa sad već postaje polako i problem za nas obzirom na ova sva izazovna vremena u kojima se nalazimo, osobito po pitanju održavanja i nabavke rezervnih dijelova.